Glazbeno-plesna, operno-dramska, hrvatsko-talijanska, primorsko-goranska, zimska fantazija, snježna bajka premijerno je prikazana 3. prosinca u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plamenitog Zajca i do danas su je pogledali mnogobrojni osnovnoškolci. Predstava traje 45 minuta u kojoj se uglavnom pjeva, a manje glumi. Kolaž je to u kojem se izmjenjuju motivi iz Snježne kraljice, Snjeguljice i sedam patuljaka, Trnoružice i drugih bajki, prema ideji kreativnog tima Zajc. Dramaturginja Nataša Antulov i ja smo nekako zajednički napravili jedan kostur, a onda je zapravo realizacija naravno pod našim vodstvom, ali uz pripomoć svih onih, kažem, i koji sudjeluju, koji su iza scene i na sceni, pa smo došli do jednog zajedničkog zapravo jednog projekta koji nadam se da će doista živjeti još dugo, dugo. Snježnu bajku mogu pratiti i djeca predškolskog uzrasta, a imaju priliku kroz poznate priče iz kojih su tek preuzeti dijelovi čuti i operne, ali i izvedbe popularne glazbe iz crtića Frozen. Imamo prvi dio predstave koji se igra potpuno, zapravo na neki način u gledalištu, na prosceniju, nakon toga imamo veliku scenu, imamo, kažem, i neke efekte, imamo snijeg u gledalištu, što je recimo jedna velika novina, tako da se djeca doista iznenade. Na kraju djeca i zapjevaju, djeca odgovaraju, sudjeluju, sve ono što se može doista očekivati da ih se, ponavljam, uvede u svijet kazališta. I za glumce je poseban doživljaj igrati za djecu. Uživam u ovoj ulozi. Mislim da je san svake djevojke da jedanput u životu glumi kraljevnu i da bude kraljevna u nekoj bajci. Evo, san mi se ostvario i još k tome pjevam pjesmu od Elze. Pa ne može biti bolje od toga. Ovo vrijeme čut dječji osmijeh, ushit, pa to je neprocjenjivo. Evo, mi to svi osjećamo i širi se to zadovoljstvo i na nas i nas, na djecu, i stvarno uživamo. Vrlo je zanimljivo kako djeca odlično reagiraju, kako se ludo zabavljaju, kako znaju te sve pjesme i pjevaju s nama i stvarno su nam neprocjenjiva podrška u našim predstavama koje smo do sad imali i koje ćemo još imati za njih u ovo predblagdansko vrijeme kada nam svima treba malo ovako bajkovitog ozračja. Raditi predstave za djecu nije nimalo lak zadatak i zna se da su oni najiskreni kritičari. U Snježnoj bajci ponajviše su im se svidjeli efekti. Što ti se posebno svidjelo? Kad je padao snijeg. Bilo mi je baš fora. Što ti se posebno svidjelo? Snijeg. A neka pjesma posebno? Puštam sve. Jesi li malo zapjevušila? Da. Bilo je onako, očekivala sam da se malo više glumi, pa mi je bilo malo onako dosadno. Ali se malo više pjevalo? Da. A što ti se, koja ti se pjesma posebno svidjela? Ona od princeze. Predstava Snježna bajka, osim što se je prikazivala u prosincu, moći će se pogledati i u veljači 2017. godine.